koje možda prije nisu bile došle? To je, ja bih rekao, jedan energetski, klijentelistički klan, ne znam kako bi ga drugačije nazvao, koji je u potpunosti okupirao hrvatsku energetiku, podredio je mađarskim i ruskim interesima. Sjetite se da je Barbara Dorić kadar Ivana Vrdoljaka bila, da bi onda 2020. godine imenovana upravu INE od ministra Ćorića, zajedno s još dvoje ljudi koji su bili prije, dakle, ili upravi INE ili na istaknutim pozicijama u INI, a jedini nisu svjedočili u korist Hrvatske na arbitraži, to su Markotić i Niko Dalić. Kada je izbila ova milijunska afera u INI, milijunska krađa, krađa epskih razmjera, nisu željeli dati ostavku. I sada tu istu Barbaru Dorić, dakle, njoj se daje posao u Fortenovi, u kojoj ključnu ulogu ima Pavo Vujnovac, dakle, prvi čovjek prvog plinarskog društva. I ja mogu samo postaviti pitanje kako su hrvatske vlade, pa time i Plenkovićeva vlada, dopustili toliki utjecaj Pave Vujnovca i PPD-a na hrvatsku energetiku. Isto tako, kako je moguće da preko PPD-a, ja bih rekao Ruska Federacija ima toliki utjecaj na hrvatski energetski sustav, a znamo svi što se dogodilo sa utjecajem Mađarske na hrvatski energetski sustav putem INE, putem gašenja Sisačke rafinerije, putem preusmjeravanja hrvatske nafte prema Mađarskoj, a znamo kakvi su odnosi Viktora Orbana i Ruske Federacije. I kada govorimo o ruskim igračima u Hrvatskoj, to su oni koji su omogućili da se ovo dogodi, a MOST se upravo tim interesnim skupinama najsnažnije suprotstavlja u hrvatskoj politici. Vidite li što sporno u tome što je ona došla u Fortenovu? Ja vidim sporno u tome da je ona toliko dugo bila na najvažnijim pozicijama u hrvatskoj energetici, imenovana od strane, dakle, hrvatske vlade, dakle, i političkih struktura, od HNS-a do HDZ-a. I sada vidimo čija je ona zapravo. Ja mislim da je ta izborna šutnja relikt kojeg bi trebali se riješiti sad i ovim izmjenama izbornih jedinica, možda da to bude isto dio izborne reforme. A ako je Katarina Peović zaslužila optužni prijedlog, zaslužio sam ga i ja, vjerujem i kolega Petrov i većina zastupnika ovdje, pa sam premijer Plenković koji je vama na dan izbora davao izjave i pozivao ljude da izađu na izbore. Tako da ne znam, evo, čim se DORH bavi, to je vrlo vjerojatno netko prijavio, ali da DORH diže optužni prijedlog zbog toga, onda smo svi zaslužili optužni prijedlog. Dakle, ukinuti izbornu šutnju kao jedan relikt koji, ja bih rekao, utječe na to i da izlaznost na izbore bude manja, jer imamo tu situaciju izborne šutnje, zapravo bismo trebali ljude poticati što više s obzirom kolika nam je izlaznost na izbore. Ja sam uvjeren da će ovaj optužni prijedlog DORH-a pasti na sudu ili da će sam DORH na kraju odustati, jer ne vidim nikakav smisao u tome. Dakle, koliko sam vidio, radi se samo o pozivu na izlazak na izbore, nije čak rečeno da se glasa za njenu stranku, tako da ne znam zašto je DORH ovdje uopće postupao. Je li to apsurdno što se, pogotovo kad znamo šta se sve na dan izbora objavlja na društvenim? Pa rekao sam da jest. Znači, prvo ukinuti izbornu šutnju kao takvu, a onda, dakle, ovo je smiješno da se i sa ovakvim pravilima kakve imamo podiže optužni prijedlog za nešto što je uopće bezazleno, dakle, poziv na izlazak na izbore. Ali